papa Leon 13. Enciklika Humanum Genus. Enciklika o osudi slobodnog zidarstva. Ljudski rod, Humanum Genus, nakon što se zbog džavolje zlobe udaljio od Boga, stvoritelja i davatelja rajskih darova, podijelio se na dvije različite i suprotne strane od kojih se jedna strastveno bori za istinu i vrlinu, a druga za one stvari koje su istini i vrlini suprotne. Jedna je kraljevstvo Božije na zemlji, odnosno crkva Isusa Krista. Oni koji žele prisati uz nju iz dubine svoje duše, zbog svog spasenja moraju služiti Bogu i njegovom jedinorođenom sinu svim svojim umom i svojom snažnom voljom. Druga je kraljevstvo Sotone u čijoj su vlasti i moći svi oni koji su slijedili njegov žalostni primjer i onaj naših praroditelja. Ovo dvostruko kraljevstvo dviju država su zakona koji djeluju u suprotnim pravcima, Augustin je jasno vidio i upisao i subtilnom je zgrovitošću shvatio suštinu obaju ovim riječima. Dvije ljubavi stvorile su dvije države. Ljubav prema sebi do prezira prema Bogu stvorila je zemaljsku, ali ljubav prema Bogu do prozira sebe stvorila je nebesku. Decivitate Dei, knjiga 14, poglavlje 17. Jedna se protiv druge bori ralštim oružjem i u svako vrijeme, iako ne uvijek istim žarom i bijesom. U naše dane, međutim, čini se da sljedbenici zla koju urete i udružuju se svi zajedno pod vodstvom i uz pomoć društva ljudi kojih ima posvuda, čvrsto su povezani, a koje oni nazivaju slobodnim zidarima. Nesmetajući im u njihovim namjerama, oni se natječu u napadima na Božiju moć, otvoreno i uporno žele nauditi crkvi sa svrhom da koliko je god to moguće kršćanski narod liše povlastica kojemu je udjelio naš spasitelj, Isus Krist, s pogledom na ta zla, prisiljeni smo zbog milosti u našoj duši, često se puta obratiti Bogu govoreći. Jer evo dušmani tvoji buče i mrstelji tvoji glavu podižu, protiv naroda se tvoga rote i svjetju se protiv štićeneka tvojih. Govore, dođite, zatrimo ih, da ne budu narod. Zbog prijeteće krize i velike i uporne službe protiv kršćanstva, naša je dužnost ukazati na opasnost, istaći naše neprijatelje i oduprijeti se koliko god možemo njihovim spletkama i lukavstvima, kako oni čiji je spas u našim rukama ne bi zauvijek bili izgubljeni i kako bi kraljestvu Isusa Krista koje nam je u povjerenju dodjeljeno ne samo ostalo nedurnutim, već i nastavilo rasti širom svijeta. Naši pretodnici, rimski prvosvećenici, koji su neprestano bdjeli nad sigurnošću kršćanskog naroda, vrlo su rano prepoznali ovog najvećeg neprijatelja koji se probija iz mraka tajne zavjere i predviđajući u svojim umovima budućnost, upozorili su i vladare i narod neka ne budu zavedeni njihovim obmanama i prijevarama. Klement XII. prvi je ukazao na opasnost 1738. godine, a Benedikt XIV. obnovio je i nastavio svoju konstituciju. Pio sedmi slijedio je obojicu, a Leon 12. ih je zauvijek potvrdio i odobrio svojom apostolskom konstitucijom, Quo graviora, kojom obnavlja zakone i dekrete navedenih pontifeksa o toj stvari. Na isti su način govorili Pio sedmi, Grgur 16. i vrlo često Pio 9. Zbog svrhe i cilja masonske sekte, kakvim smo ih razotkrili iz jasnih dokaza i poznavanja razloga, njezinih zakona, obreda i komentara koji su izašli na vidjelo, te bili obznanjeni u dodatnim izjavama njeznih članova, ova apostolska stolica zaprijetla i otvorno izjavla da je masonska sekta ustanovljena protiv zakona i poštenja jednako je opasno za kršćanstvo koje je za društvo u cjelini zaprijetivši teškim kaznama kojima crkva kažnjava krivce ona je zabranila to društvo i zapovjedila da nitko ne smije postati njegovim članom razljučeni masoni misleći da će izbjeći kazni ili je djelomično odbaciti prijezirom i klevetama optužili su papu koji je donio dekrete da je prešao u granicu umjerenosti. Jednako su tako pokušali umanjiti autoritet i važnost apostolskih konstitucija Klementa XII., Benedikta 14. Pija VII. i Pija IX. Ali u istom društvu ima i onih koji su, iako protiv svoje volje, priznali da su rimski prvosvećenici djelovali mudro i zakonito u skladu sa katoličkom disciplinom. U ovom se mnogi vladari i državnici slažu s papama, odričit se masonerije pred apostolskom stolicom ili doneseći zakone u kojima je usuđiju kao zlo u Nizozemskoj, Austriji, Švicarskoj, Španjolskoj, Bavarskoj, Savoji i ostalim dijelovima Italije. Činjenice su opravdale razboritost naših pretodnika, a to je najvažnije. Njihova očinska skrb nije uvijek i svugdje imala uspjeha kako zbog patvorenosti i lukavstva samih masona, tako i zbog nesmotrene laku umnosti onih čija je dužnost zahtijevala neprekidnu budnost masonska sekta u posljednjih 150 godina narasla je izvan svih očekivanja i uvlačeći se smjelo i prijetvorno u najrazličitije slojeve društva postala je tako moćnom da se danas u državama čini jedinom vladajućom silom iz ovog ubrzanog i opasnog rasta u crkvu i države ušla su sva ona zla koja su već predvidjeli naši pretodnici. Doista je došlo do toga da ozbiljno strahujemo ne zbog crkve čiji su temelji prečvrsti da bi ih ljudi mogli poljuljati, već zbog onih država u kojima je to društvo zadobilo veliku moć ili druga društva slična njemu koja se pokazuju masonskim slugama i sljedbenicima. Iz tih razloga kada smo prvi put naslijedili upravljanje crkvom, vrlo smo jasno vidjeli i osjetili potrebu suprostaviti se tako velikom zlu s punom snagom našeg autoriteta. Kada je god bilo moguće napadali smo osnovne doktrine u kojima je izražena masonska nastranost. Našim encikličkim pismom Quod apostoliki Muneris osudili smo greške socijalista i komunista. Pismom Arkanum pokušali smo objasniti i obraniti temeljno načelo domaćeg društva čiji je izvori podrijetlo u braku, pismom koje započinje Diuturnum, predložili smo oblik građanske vlasti koja bi bila u skladu s načelima kršćanske mudrosti, odgovarajući samoj prirodi te blagostanju naroda i njegovih vladara. Sljedeći primjer naših pretodnika namjeravamo skrenuti našu pozornost na masonsko društvo, cjelokupnu njegovu doktrinu, namjere, dijela i osjećaje, kako bi bolje osikali ovu zlu silu i zaustavili širenje njegove zarazne bolesti. Postoje nekoliko sekta koje su, iako pod različitim imenima, običajima, oblicima, podrijetlom, ciljevima i osjećajima jednakim masoneriji, koja je jedinstveno središte iz kojeg sve one proizlaze i koje mu se vraćaju. Iako se danas čini da više nemaju potrebu skrivati se u tami, jer već mogu održavati svoje sastanke na svjetlu dana i pred očima svojih sljedbenika, te otvrno objavljivati svoje novine, one još uvijek namjerno čuvaju običaje i navike tajnih društava. Što više, u njima postoje mnoge tajne koje skrivaju ne samo od profanih, već, već i od mnogih svojih članova, kao što su njihove krajnje namjere, skriveni nepoznati, nadređeni, tajni sastanci, odluke, metode i sredstva za njihovo ostvarivanje. Ovdje leži razlog razkama u pravima i dužnostima njihovih članova te razlika među redovima i stupnjama i strogoj disciplini koje su podvrgnuti. Inicirani moraju obećati što više moraju prisegnuti da nikada i ni na koji način neće razotkriti svoju subraću i znakove po kojima ih se raspoznaje, niti razotkrivati svoje doktrine. Tako lažnim predstavljanjem i patvorenošću masoni se uvelike nastoje poput nekog manihejca skrivati ne prihvaćajući nikakvih drugih svjedoka doli sebe samih vješto traže skrovita mjesta koja posjećuju i književnici i filozofi okupljajući se tamo u svrhu erudicije jesti su im uvijek spremni za govore o kultiviranom građanstvu proglašavaju svoje milosrđe prema siromašnima te se brinu za napredak cjelokupnog društva Ove svrhe, iako mogu biti istinite, nisu jedine. Osim toga, oni koji su odabrani da se pridruže društvu moraju obećati i prisegnuti, da će se s punim poštovanjem i povjerenjem pokuravati svojim vođama i učiteljima učiniti sve ono što im bude rečeno i prihvatiti smrt i najstrašniju kaznu ako se ogluše o njihove zapovjedi. U stvari, neki koji su izdali tajne ili nisu poslušali zapovjedi kažnjeni su smrću takvom vještinom i smjelošću da je ubojstvo izbjeglo policijskoj kazni. Stoga razum i istina pokazuju da je društvo o kojem govorimo protivno poštenju i prirodnoj pravdi. Postoje i drugi vrlo jasni argumenti koji ukazuju na to da je ovo društvo u neslozi s poštenjem. Bez obzira na vještinu u kojom se ljudi skrivaju, nemoguće je da se njegova svrha neće razotkriti. Ne može dobro stablo roditi zlim rodom, a zlo stablo dobrim rodom. Masonerija donosi pokvarene plodove pomješane s velikom gorčinom. Iz dokaza gore spomenutih mi uviđamo njezin cilj, a to je želja svrgavanja svih religioznih društvenih redova koje je uvelo kršćanstvo i izgradnju novog prema vlastom ukuse utemeljenom na prirodnom zakonu. Ono što smo do sada rekli ili ćemo tek reći mišljeno je o masoneriji općenito kao i o svim društvima sličnim njoj, a ne o njeznim pojedinim članovima. Među njima možda i postoji nekoliko onih koji, iako su pogriješili postavši njihovim članovima, nisu niti krivi za njihove zločine, niti svjesni konačnog cilja kojeg ta društva žele ostvariti. I među samim udruženjima možda postoje neka koja ne odobravaju ekstremna rješenja, koja bi budući da proizlaze iz zajedničkih načela smatrala potrebnim prihvatiti ako im njihova nastranost i podlost ne bi bile suviše odbojnima. neke od njih vrijeme i mjesto sprječava da odu onako daleko koliko bi mogla otići ali ih se zbog toga ne treba smatrati manje masonskim jer se masonski savez temelji ne samo na djelima i aktivnostima već i na osnovnim načelima Naturalisti, kako i samo ime kazuje, zastupaju načelo da ljudska priroda i ljudski razum u svemu moraju biti našim učiteljima i vodičima. Kad su se jedno s time složili, i zanemarile su svoje dužnosti prema Bogu ili su te iskrivili pogrešnim mišljenjima i lažima, oni poriču da se sve otkriva pomoću Boga, ne prihvaćaju ni jednu vjersku dogmu, niti istinu osim one koje su može shvatiti ljudskim razumom smatraju kako službeni autoritet učitelja nije osnova za to da mu se bezpogovorno vjeruje. Budući da je posebna jedinstvena dužnost katoličke crkve čuvati učenja primljena od Boga i primijeniti sva potrebna božanska sredstva kako bi ih očuvala potpunima i neiskvarenima, protiv nje se ukrenuo bijes i napadi njenih neprijatelja. Ako netko promotri postupke masona, posebno u odnosu na vjeru, gdje je svima dopušteno činiti što žele, postat će jasno da oni vjerno slijede naturalistička načela. Doista, njihov je konačni cilj lišiti crkvu njena utjecaja, ugleda i učenja, propovjedajući načelo potpunog odvajanja crkve od države. Tako su zakone i vlade oteli sveobuhvatno i božanskoj vrlini katoličke crkve, želeći svim sredstvima zavladati državama i učiniti ih neovisnima od crkvenih institucija i doktrina. Istirati crkvu kao upoznanog vodiča nije im dovoljno, te su tome pridodali progone i uvrede. Slobodno je i nekažnjeno postalo napadati samo temelje katoličke vjere, kako usmeno, tako i pismeno. Crkvena su prava time povrijeđena, a njezne božanske povlastice više se ne poštuju. Njezno je djelovanje ograničeno u najvećoj mogućoj mjeri i to u duhu zakona koji na nisu nasilni, ali su zapravo smišljeni kako bi ugrozili njezinu slobodu. Donose se zakoni protiv svećenstva kako bi se smanjio njihov broj i njihova sredstva. Crkveni je prihod uvelike ograničen, a vjerske zajednice uknute i raspuštene. Sa sve većim neprijateljstvom gleda se na apostolsku stolicu i rimskog prvosvećenika. On je lišan svoje svjetovne moći, temelja njegovih prava i sloboda, stavljen je u nepravedni položaj, nepodnošljiv za njegove brojne terete sve dok nije došlo do toga da sektaši otvoreno govore ono što su u tajnosti smišljali dugo vrijeme. Kako se papi treba oduzeti, njegova duhovna moć, a božanska institucija rimskog pontifikata, nestati s lica zemlje. Ako su za ovo potrebno dodatni argumenti, bit će dovoljno ukazati na svjedočenja mnogih koji su u prošlosti, kao i nedavno izjavili, da je vrhunski cilj slobodnih zidara s neukrućenom mržnjom progoniti kršćanstvo, te da se neće smiriti dok se ne uvire da su sve vjerske institucije koje je ustanovio papa uništene. Ako sekta i ne zahtjeva otvrnu od svojih članova da odbace svoju vjeru, Ovakav je tolerantni stav daleko od toga da našteti masonskim sektama, već im je naprotiv i od velike koristi. To je po najprije jednostavan način da se obmanu prosudušni i naivni koji pridonosi prozelitizmu. Otvarajući svoja velika vrata osobama svih vjeroispovijesti, oni u stvari promiču veliku suvremenu grešku vjerske ravnodušnosti i jednakosti svih vjera, što je najbolji način da se uništi svaka religija, posebno katolička, koja se budući jedinom istinom ne može izjednačavati s drugima, a da joj se pritom ne nanose velika nepravda. No, naturalisti idu još i dalje. Istine koje se spoznaju prirodnim svjetlom razuma, kao što su postojanje Boga, duhovna priroda i besmrtnost duše, za njih više nemaju nikakvog značaja. Masonerija se razbija na istim stjenama i na isti način. Točno je da slobodni zidari općenito prihvaćaju postojanje Boga, ali priznaju da ono nije dokazano i pouzdano. Isto je tako poznato da je u masonskoj zajednici pitanje Boga predmetom velikih neslaganja i da je davno o tome vođena ozbiljna rasprava. Činjenica je da sekta svojim članovima ostavlja potpunu slobodu razmišljanja o Bogu, kao i da oni potvrđuju ili poriču njegovo postojanje ako to žele. Oni koji smjelo poriču njegovo postojanje na istom su položaju kao i oni koji, poput panteista, priznaju Boga, ali ne ideju njega, uništavajući realnost božanske prirode, načinivši od nje absurdnu karikaturu. Čim se temelji uzdrmaju i sruše, s njima će propasti i mnoge prirodne istine, poput univerzalne vladavine, providnosti, besmrtnosti duše i smrtnosti tijela. Kad se jednom udalji od ovih načela, važnih i teoretski i praktično, lako će uvidjeti što će se dogoditi s javnim i osobnim moralom. Nećemo govoriti o nadprirodnim vrlinama koje bez posebne milosti i dara od Boga nitko ne može niti posjedovati niti upražnjavati, a za koje je nemoguće naći sklonost među onima koji s ponosom odbacuju okupljanje čovječanstva Nebesku milost, sakramente i vječnu radost. Govorimo o dužnostima koje proizlaze iz prirodnog poštenja. Budući da su to izvori i principi pravde i morala, Bog stvoritelji i promišljeni vladar svijeta, vječni zakon koji zapovjera da se poštuje i zabranjuje da se vrijeđa prirodni poredak, krajnji je cilj čovjeka postavio daleko iznad svih stvorenih stvari ovoga svijeta. Kad su ova načela jednom svrgnuli slobodni zidari i naturalisti, prirodna se etika više nije imala na čemu graditi. Jedini moral kojeg priznaju slobodni zidari, po kojem bi oni željeli odgajati mladež, jest onaj kojeg nazivaju građanskim i neovisnim ili onaj koji zanemaruje svaku religioznu ideju. Ali kako je siromašan, kako je nesiguran i u svakom pogledu promjenjiv taj moral, pokazuje žalostni pladovi koji se djelomice pojavljuju već sada. Tamo gdje je zavladao, zabranjuju oni kršćanski odgoj, na... nestalo je čestitosti i poštenja, ljudima se rađaju strašne i čudovišne misli, a zločini rastu za strašujućom smjelošću. Nadovim se svi zgražaju, čak i oni koji su suočni s dokazima, a opet ne žele priznati da je tako. Osim toga, kako je ljudska priroda okaljana prvobitnim grijehom, Zbog čega više naginje poroku nego vrlini nemoguće je voditi pošteni život bez stalne borbe sa strastima i smirivanja nagona na razumnu mjeru. U ovoj borbi često puta neophodno prezirati stvorena dobra i podvrgavati se najtežim mukama i žrtvama kako bi se zaštitilo carstvo pobjedničkog razuma. Ali naturalisti i masoni, odbacujući božansko otkrivenje, poruču prvobitni grijeh, i ne priznaju da je naša slobodna volja ostavljena i naklonjena zlu. Suprotno tome, pretjerujući u isticanju snage i izvornosti prirode i tražeći u njoj načela i jedinstvenu ulogu pravde, oni ne mogu čak ni zamisliti kako je u svrhu suzbijanja i obuzdavanja njezdnih nagona potrebna velika upornost i neprestano ulaganje napora. Ovo je razlog zbog kojeg se stoliko uduševljenja gleda na strasti i bez ikakvog strama čitaju novine, časopise i kazališne drame potpuno nečasnog sadržaja. Slobodne umjetnosti vođene su principima nerazboritog realizma, a ženska stime kuša život podupiru najdomišljatiji izumi. Jednom riječju pražnjavaju se oduševljenja koja zavode i slabe vrlinu koja je pažljivo stvarana, Oduševljenja postaju u teorijama onih koji su ljudima oduzvali božanska dobra i svu sreću pronašli u prolaznim stvarima koja su ih prikovala na zemlju. Ono što smo rekli mogu potvrditi stvari o kojima nije lako ni misliti ni govoriti. Kako ovi lukovi i slobodni ljudi pronalaze poslušnost i pokornost u dušama ljudi već slomljenih i podvrgnutih tiraniji strasti, u masonskim sektama postoji i oni koji otvorno zagovaravaju i predlažu da se mnoštvima svim raspoloživim sredstvima omogući ulazak u njihovo društvo. Samo zato da bi oni nakon toga postali lakim sredstvom za ostvarivanje najsmjelijeg cilja. Obzirom na domaće društvo gotovo svi naturalisti zastupaju načelo braka kao isključivo građanskog ugovora koji zakonita može biti razvrgnut samom željom ugovorenih strana što će reći da država ima vlast bračnom vezom. U obrazovanje djece ne smije se uplatiti nikakva religija, a kada djeca odrastu treba im dopustiti da odaberu onu koja im se najviše sviđa. Slobodni zidari bezpogovorno prihvaćaju ova načela i ne samo da ih odobravajući već i nastoje djelovati u cilju njihovog uvođenja u moralni i praktični život. Mnoge zemlje koje ispovjedaju kršćanstvo smatraju ništavnim brak koji nije sklopljen u građanskom obliku. U drugim zemljama zakoni dopuštaju razvod. U nekim se pak čini i sve kako bi razvod bio dopušten tako da će priroda braka uskoro biti promijenjena i svedena na svjetovnu zajednicu koja se može ustanoviti i uknuti kako se kome prohtije. Masonska sekta jednodušno i smjelo cilja na preuzimanje obrazovanja djece oni znaju da su u nježnoj dobi ona najpovedljivija i da nema boljeg načina da takve građane pripreme za svjetovnu službu. Time zastupnicima crkve ne ostavljaju nikakvu ulogu u usmjeravanju i nadzoru djece čiji odgoj i obrazovanje žele preuzeti na sebe. U nekim područjima otišli su tako daleko da je tamo cjelokupno obrazovanje djece u rukama lajika, iz moralnog podučavanja izbačena je svaka ideja u svetim i velikim dužnostima koje sjedinjuju čovjeka s Bogom. Slijede je načela društvene znanosti. Ovdje naturalisti uče kako svi ljudi imaju ista prava i potpuno jednake uvjete, da je svaki čovjek prirodno slobodan, da nitko nema prava zapovijedati drugima, da je podvrgnuti čovjeka svakoj drugoj vlasti osim njihove tiranija. Za njih je narod suveren, oni koji vladaju nemaju vlast ako je ne prizna i na nju ne pristane narod, stoga može biti smijenjena, htjela ili ne, u skladu sa željama naroda. Izvor svih prava i građanskih dužnosti leži u narodu ili državi, kojom se vlada prema novom načelu slobode. Država mora biti bez Boga, nema razloga zbog kojih bi jedna vjera bila prihvatljivija od druge, svima se mora ukazivati podjednako poštovanje. Sada je dobro znano da slobodni zidari odobravaju ova načela i ne treba dalje dokazivati kako oni žele oblikovati vlasti po svome uzoru. Izrečnog je lako razumjeti što je masonska sekta i što ona želi. Njezna načela u tolikoj suopćoj su općoj suprotnosti s ljudskim razumom da ništa ne može biti izopačenije. Želja da se uništi vjera i crkva ustanavljena u Boga s obećanjem vječnog života – pokušaj da se ožive nakon 18 stoljeća poganski običaj i institucije, velika je glupost i smjela bezbožnost. Ne manja je strašno i nepodnošljivo je preziranje darova udjeljenih putem njegovih poslanika. U ovom ludom i zastrašujućem pokušaju čovjek prepoznaje onu neukroćenu mržnju i osvetnički bijes koji je protiv Isusa Krista planuo u sotoninom srcu. Drugi pokušaj kojima su oni tako odlučno nastoje strušiti temelje morala i postati sudionicima onih koji bi željeli da se tako nešto zakoni nije ništa drugo nego poziv upućen ljudskom rodu da se ponizi na najprezniji i najstramotniji način. Ovo zlo pogoršavaju opasnosti koje prijete crkvenom i svjetovnom društvu. Kao što smo više puta objasnili, brak je kroz mnoga stoljeća potvrdio svoj sveti i religiozni karakter i po božanskom pravu bračna je zajednica neraskidiva. Ako se ta zajednica razvrgne, ako razvod postane zakonom dopušten, nastat će zbrka i nesloga, žena će izgubiti svoje dostojanstvo, a djeca svaku izvjesnost za svoje blagostanje. Zamisao o državi koja zagovara vjersku ravnodušnost i zanemirivanje Boga u vladajućem društvu kao da on ne postoji, glupost je nepoznata onima u čijim je srcu i umu duboko ukorjenjena ne samo ideja o Bogu, već i potreba za javnim štovanjem, jer oni govore da je lakše pronaći grad bez temelja nego bez ikakvog Boga. Najhumanije društvo iz kojeg je priroda stvorila nas, ustanovio je Bog, stvoritelj same prirode, iz koje kao i svog počela i načela izvru sve to preobilje mnogobrojnih darova. Budući da nam glas prirode govori neka ljubimo Boga svim vjerskim žarom i pobožnošću, jer smo od njega dobili život i u život mnoga dobra, iz istih bih razloga narodi države morali činiti isto. Stoga oni koji žele osloboditi društvo svake vjerske dužnosti, nisu samo nepravedni već i nerazboriti i apsurdni kad se jednom prihvati da su ljudi božjom voljom rođeni za svjetovno društvo i da je suverena moć toliko neophodno potrebna društvu da ako ona podbaci društvo neizbježno propada iz toga slijedi da pravo zapovjedanje izvire iz istog načela iz kojeg izvire i društvo to je razlog zbog kojeg je božji namjesnik obdaren takvim autoritetom Stoga se, dokle je god to potrebno zbog cilja i prirode ljudskog društva, čovjek mora pokoravati zakonitoj vlasti, kao što se mi pokoravamo vlasti Boga, vrhovnog vladara svemira i najveća je pogreška udjeliti narodu pravo da svojom voljom odbija poslušnost. Obzirom na njihovo zajedničko podrijetlo i prirodu, krajnji je cilj predviđen za svakog od njih, kao i prava i dužnosti koje je iz njega proizlaze, ljudi su bez sumnje svi jednaki. Ali budući da je i u njima nemoguće pronaći jednake sposobnosti kao što je tjelesnom snagom i snagom razuma, jedan razkuje od drugih kao i zbog raznolikosti običaja, sklonosti i osobnih kvaliteta koji su toliko velike, absurdno je miješati ih i izjednačavati kako bi se u svjetovni život uveo poredak stroge i apsolutne jednakosti kako je savršena građa ljudskog tijela posljedica jedinstva i harmonije različitih dijelova koji se razkuju oblikom i upotrebom, ali zajedno i na svom mjestu oblikuje prekrasan, snažan, koristan i za život potreban organizam, tako i državu čini beskonačan broj različitih pojedinaca. Ako bi svaki od njih živio prema vlastitom hiru, posljedica bi bio grad nezakonitosti i ružnoće, dok bi djelujući zajedno ka općem dobru, usprkos razlika u položajima, sklonostima i umjetnosti, sami stvorili sliku grada harmonije. Uznemirujuće greške koje smo spomenuli moraju ispuniti vlade strahom. Ako bi strah od Boga i poštovanje božanskih zakona s prezirom odbacili, ugled vladara bi se srušio, a neizvježno bi uslijedila i opća revolucija. Ova podrivačka revolucija namjernije je cilj i otvrna svrha brojnih komunističkih i socijalističkih udruženja. Masonska sekta nema razloga smatrati svoje ciljeve drugačijim jer masoni promičuju njihove planove a imaju i s njima zajednička načela. Ako se krajnje posljedice nisu suda ostvarile to nije zasluga onih sekti niti volje njihovih članova, već one je božanske vjere koja se ne može ugasti i najodabranijeg dijela društva koje odbijajući se pokoriti tajnim udruženjima neumorno se odupire njihovim neumjerenim naporima. Neka nam nebo udjeli sposobnost da iz plodova možemo suditi o korijenu i da iz prijetećeg zla i opasnosti možemo spoznati loše sjeme. Moramo se boriti protiv lukavog neprijatelja koji narodi kraljeve obmanjuje i laskajući dajući lažna obećanja. Slobodni zidari, uvikavši se u srca vladara i pretvarajući se njihovim prijateljima, ciljaju na to da ih učne pomoćnicima u svojem nastojanju da sruše kršćanstvo, a kako bi ih navoli na još aktivniju suradnju, kleveću crkvu da je neprijateljica kraljevskih povlastica i moći. Postavši tako još smjelijima i sigurnijima u sebe, zadobili su i velik utjecaj u upravljanju državama, odlučni da potresu prijestolja i progone, okleveću ili protjeraju svakog vladara koji bi im odbio poslušnost. Ovom umjetnošću laskanja narodu oni ga zapravo obmanjuju, Promećući cijelo vrijeme javni napredak i slobodu, uvjeravajući mnoštva kako je crkva uzrkom nepravednog ropstva i bjede zbog kojih pate, zavaravaju narod i potiču mase da vape za novim stvarima a protiv obje vlasti istina je međutim da je očekivanje prednosti kojima se nadaju daleko od stvarnosti siromašni ljudi sve potlačeniji u svojoj bijedi vide da im izmiču one utjehe koje su mogle pronaći u organiziranom kršćanskom društvu Ali oni gordi koji su se pobunili protiv poretka ustanovljenog Božijom providnišću kažnjeni su time što su bjedu pronašli upravo ondje gdje su očekivali blagostanje. Ako nam crkva zapovjeda da se pokorimo Bogu, gospodaru svega, bilo bi uvredljivo i klevetnički smatrati ju neprijateljicom vladarskih moći i uzorpatricom njihovih prava. Upravo suprotno, ona žele da im se dade sva svjetovna moć koja im i pripada kako bi joj priznala što i čini božansko pravo za ukazuje svjetovnoj moći veliko opuštovanje i pomaže joj da zadobije poštovanje i ljubav njezinih podanika. Kao prijateljica mira i majka sloge, ona sve ljude s ljubavlju privija uzase u namjeri da im čini samo dobro. Ona naučava da pravda mora ići ruku pod ruku s milošću, jednako s vlašću, zakon s umjerenošću, te Održava red i javni mir u ljudima i olakšava njihove jade, olakšava koliko je god moguće. No riječima svetog Augustina, oni vjeruju ili žele da im povjerujemo, kako učenje evanđelja nije korisno društvu zato što žele da ljudska država počiva ne na čvrstim teljmeljima vrline, već na nekažnjavanju zločina bilo bi stoga vrlo mudro i za opće blagostanje potrebno da se vladari i narodi umjesto da se sa slobodnim zidarima udružuju protiv crkve, udruže s crkom protiv napada slobodnih zidara. U svakom je trenutu zbog prisutnosti tako velikog zla koje se već proširilo naša dužnost veleštovana braćo pronaći lijek. I kao što znamo da se u vrlini božanske vjere koju masoni najviše mrze i najviše je se boje, nalazi najbolji, najučinkovitiji lijek, tako i mi mislimo da u borbi protiv zajedničkog neprijatelja treba pribjeći ovoj sveobuhvatnoj snazi. Mi svojim autoritetom potvrđujemo i odobravamo sve što su rimski prvosvećenici našli, pretodnici zapovjedili kako bi razotkrili svrhe i zauzdali napore masonske sekte i sve ono što su ustanovili kako bi vjernike odvratili od takvih društava. I ovdje imajući povjerenje u dobru volju vjernika, mi molimo i preklinjemo svakog od njih ako im je stalo do njihova spasenja, neka njihova savjest učini svojom dužnošću prihvati ovdje iznesena gledišta apostolske stolice. Molimo vas i zaklinjemo vele štovana braću koji zajedno s nama djelujete da iskorijenite ovaj otrov koji se ubrzano širi među narodima vaša je dužnost braniti slavu Božiju i spasenja duša. Neka su vam uvijek pred očima ova dva cilja, tako vam nikada neće ponestiti snage i hrabrosti. Vašoj mudrosti prepuštam prosudu o tome koja su sredstva najučinkovitija u svladavanju prepreka i poteškoća. Nalazimo prikladnim da zbog naše službe istaknemo neke od najkorisnijih sredstava. Prvo, potrebno je s masonske sekte skinuti masku i razotkriti je onakvom kako ona jest, podučavajući ljude i usmeno i pastoralnim pismima o prevarama kojima su ta društva koriste kako bi hvalila i promicala svoja nastrana učenja i nepoštenje svojih dijela. Neka nitko ne povjeruje njihovom lažnom poštenju. Nekima se možda čini da masoni nikada ne govore ni o čemu što se protivi moralu i vjeri, ali kako je priroda tih društava zla, nije dopušteno nikome da postane njihovim članom ili im na bilo koji način pomogne. Potrebno je također mrljivim propovjedanjem i nagovaranjem probuditi u ljudima ljubav i žar za vjerskim učenjem. Preporučujemo stoga da se prigodnim izjavama, pismenim i usmenim objasne osnovna načela tih istina u kojima je sadržana sva kršćanska mudrost samo se tako mogu izliječiti umovi i upozoriti na ralšte oblike poroka i grijeha i ralšte napasti posebno u današnje doba velike slobode pisanja i velike želje za učenjem doista to je opsežan posao u kojeg će se uključiti vaše svećenstvo ako se propisno poduči i izvježba vašim žarom tako prekrasan i važan cilj zahtjeva i suradnju onih laika koji sjedinjuju učenje i čestitost ljubavlju prema vjeri i njihovoj zemlji. S ujedinjenim snagama ova dva reda ne posustajte, draga braćo, kako bi ljudi upoznali i zavoljeli crkvu, jer što će se više njihova ljubav i znanje u crkvi rasti, to će se više zgađanjem odvraćati od tajnih društava. Stoga, koristeći ovu priliku, podsjećamo vas na potrebu da promičite i štitite treći red Svetog Franje, čija smo pravila s mudrom obzirnošću mi nedavno ublažili u skladu s duhom njegove institucije on nastoji da ljudi ponašaju isa krista vole crkvu i prakticiraju sve kršćanske vrline a to će se pokazati korisnim u gušenju sektaške zaraze neka ova sveta zajednica sve više raste jer se iz nje između ostalog mogu očekivati dragocjeni plodovi koji umove vode u slobodu bratstvo i jednakost, ne one u kojima sanjaju masonske sekte, već one koje je Isus Krist donio na ovaj svijet, a Franjo ih ponovno uživio. Sloboda, kažemo mi, Božije djece koja ostobađa od robovanja satone i strastima, najgorim tiranima, bratstvo koje proizlaze iz Boga, oca i stvoritelja svega, jednakost ustanavljena u pravdi i milosrđu, koja ne brše razlike među ljudima, već koja iz raznolikosti u načinu života, položajima i sklonostima oblikuje onaj sklad i skladi harmoniju po uzoru na prirodu, a na korist i dostojanstvo svjetovnog društva. Treće, postoji jedna institucija koju su naši pretudnici ustanovili u svoj, svojoj mudrosti, ali je tijekom vremena bila napuštena, koja se danas može upotrijebiti kao model za stvaranje nečeg sličnog. Pritome mislimo na koleđe ili udruženje umjetnosti ili i obrta ujedinjenih pod vodstvom religije koja će braniti njihove interese. Ti su kolođi drugom upotrebom i iskustvom bili od velike koristi za naše očeve, a bit će još korisniji za naše doba jer su prikladni za slamanje moći sekte. Jadnim se radnicima koji su osim svog položaja koji zaslužuje milosrđe, Posebno izloženim i obmanama prevaranata mora s toga s najvećom velikodušnošću pomoći i pozvati ih u dobra društva kako ne bi bili uvečeni u loša. Iz tih bismo razloga željeli vidjeti kako se takva društva stvaraju svugdje u skladu s potrebama novog društva pod okriljem i zaštom biskupa a na koris svih ljudi. Sa zadovoljstvom možemo ustvrditi da su takva društva već ustanovljena pod katoličkom zaštitom. Dvije institucije kojima je cilj pomagati poštenoj radničkoj klasi, njihovim obiteljima i djeci, održavajući u njima ljubav prema pobožnosti i poznavanje vjere. Ne možemo se spomenuti Društvo Svetog Vinka paulskog prostavljenog po svojim zaslugama prema, siroma, prema siromašnima. Djela i namjere toga društva su dobro poznate a sve u svrhu pomoći siromašnima i ispaćenima ohrabrujući ih sa zadivljujućom skromnošću koja je što se manje pokazuje to pogodnja za vježbanje kršćanskog milosrđa i oslobađanje ljudi od njihovih jada. Četvrto, kako bismo što lakše dostigli cilj, vašoj vjeri i nadzoru preporučujemo mlade nadu svjetovnog društva. Velik dio svoje brige posvete njihovom dobrom obrazovanju nikada nemojte vjerovati da ste pazili ili učinili dovoljno kako biste mlade odvratili od onih gospodara čijeg se zaraznog sektaškog duha treba bojati ustrajte da roditelji i duhovni upravitelji podučavajući katekizam nikada ne prestanu upozoravati svoju djecu i učenike na lukavu prirodu ovih sekti kako bi na vrijeme saznali za svakojake privere kojima se njihovi promicatelji koriste kako bi ih privukli oni koji svoju djecu pripremaju za prvu pričest, učinit će dobro ako ih nagovore da obećaju kako nikada neće postati članovima nijednog društva, a da se prije toga ne posavjetuju sa svojim roditeljima, svećenikom ili ispovjednikom. No, mi svaćamo da naš zajednički trud neće biti dovoljan za iskorjenjivanje ovog opasnog sjemena iz polja gospodnjeg, ako nam nebeski gospodar vinograda u tome ne udijeli svoju velikodušnu pomoć, moramo ga stoga moliti za moćnu potporu s nestrpljivim žarom koji odgovara neposrednoj opasnosti i snazi potrebe. Opjena svojim rastućim uspjehom masonerija je postala drskom i čini se da nema granica njeznoj tvrdokornosti. Njezdeni su sljedbenici povezani tajnim zajedništvom i uzajamnom vjernošću u istom cilju idući ruku pod ruku i međusobno se ohrabrujući u nastajanju da čine sve više zla tako snažan napad zahtjeva i snažnu obranu držimo da se sve dobro mora ujediniti u velikom društvu djelovanja i molitve tražimo stoga od njih dvije stvari prvo da se jednoglasno izbijenih redova čvrsto odupru rastućoj opasnosti od sekta drugo da podržući ruke i uzdišući usredno mole boga da kršćanstvo postane još snažnije, da crkva povrati svoju toliko potrebnu slobodu, da zabludjeli i pronađu put do spasenja, te da pogreške ustupe mjesto istini, a porok vrlini. Ovom prigodom prizovimo u svoje misli djevicu Mariju, majku Božiju, da bi protiv bezbožničkih sekta u kojima se vidi ponovno oživljavanje tvrdoglavog ponosa, neukrotive podmuklosti i lukavstva Sotone, ona pokazala svoju moć, ona koja je nad njim i izvojevala pobjedu još od svog začeća. Molimo se također i svetom Mihaelu, vođi Andjeoske vojske i pobjedniku nad paklenim neprijateljem i svetom Josipu, suprugu najsvetije djevice, nebeske i sveobuhvatne zaštitnice katoličke crkve, te velikim apostolima Petru i Pavlu, promicateljima i braniteljima kršćanske vjere. S njihovom zaštitom, i ustrajnom molitvom nadajemo se dobroj volji koja će se udostojiti pobožno po pomoći ljudskom društvu kojemu prijeti toliko mnogo opasnosti. Kao zavjet božanskih milosti i naše dobronamjernosti upućujemo vam s najvećom prvrženošću časna na braćo te svećenstvu i ljudima vama povjerenima apostolski blagoslov. Izdano u Rimu blizu svetog Petra 20. travnja 1884. u sedmoj godini našeg pontifikata, Papa Leon XIII.